Ako nema pitanja, ćemo početi sa našim bodedarmom. Šta tada danas tu čeka? Dakle, dobro večer, dobro došli na naše predavanje koje smo nazvali kako 4 koraka do prosvjetljenja. A zapravo je bazirano na bodhidharmimom antologijskom tekstu, sutri budističkoj, koja se zove 2 ulaza i 4 prakse. E sad, prvo mala bilješka o piscu. Znači, taj bodhidharma je apsolutno legendarni budistički svećenik, zen majstor, kako god to hoćete zvati. Datira negdje 5. i 6. stoljeća ove naše ere. I vjerojatno posve odudara od svega kako zamišljate ili vizualizirate, kad smo već pričali o vizualizacijama, jednog ovako prosvjetljenog mudraca. Dakle, pretpostavljam da zamišljate kako on ima onako blag izraz lica, onako mudru toplinu isijava iz sebe, kako se tipično takvi ljudi prikazuju. E pa nije. Otiđite na Google i pišite bodhidharma i pogledajte njegove slike. U jednom kineskom spisu su ga doslovno opisali kao plavoko bradato čudovište. Dakle, obično se prikazuje kao potpuni luđak sa nekom čupavom kosom, ludim izrazom lica. I oko njega se vezuju svakojake čudnovate legende. Dakle, recimo samo nekoliko crtica. On je navodno ili izbačen iz samostana u kojem je u nekom trenutku došao boraviti, zatražiti mudrost, prosvjetljenje i to, ili ga čak nisu ni primili, postoji ta verzija. Te se on naljutio i onda je otišao na neku planinu u blizini, našao pećinu i tamo je zurio u zid pećine sljedeći 9 godina. I sad tu ima još luđih detalja, na primjer kaže legenda da je negdje u 7. godini te svoje meditacije zaspao. I toliko se naljutio na sebe da je, diplomatski izraz, uklonio vlastite kapke. Kako mu se to više ne bi dogodilo. Vrlo vjerojatno je to samo legenda. Ima i luđih priča o njemu. Pretpostavljamo, kako god to hoćete zvati, neki autori pretpostavljaju, da je zapravo ideja da se kroz taj lik personalizira, odnosno prikaže ta ideja važnosti vlastite prakse. Recimo imate, Alan Watts je napisao divnu knjigu, zove se Zen meso, Zen kosti. I ideja vam je sljedeća. Dakle, kad krenete u taj svoj proces osvještavanja, meditacije, bez obzira da li to radite da biste se riješili svojih strahova, tjeskoba i manifestirali željenu realnost, ili to radite zato da biste dostigli prosvjetljenje, spiritualni put, postoje zapravo dvije komponente te prakse. Dakle, jedna je, kako je to Watts lijepo nazvao, zen meso. Dakle, nešto što je onako mekano, ugodno, na dodir. Dakle, ta meditacija je istovremeno i ugodna i lijepa i proizvodi krasne emocije i bezuvjetnu ljubav. I to je, ajmo reći, ugodni dio meditacijske prakse. Međutim, postoji drugi dio. Drugi dio je zen kosti. A to je, pa šta da ti se ne da? Danas ti se ne da. Baš mi je jako žao. Sorry, ako si to izabrao za svu praksu i ti ćeš tu sjediti i istovremeno to je ugodno iskustvo i nešto čemu težiš i stremiš i razvijaš se i njeguješ svu mudrost i budnost i bezuvjetnu ljubav, sve je to divno, ali postoji jedna čvrsta komponenta. Postoji nešto, disciplina. Ono što jogi zovu tapas, ono, gorit za svu praksu. Bit discipliniran, snažan, ustrajan i savladat sve prepreke. I u Zenu ćete često čuti da je to osnovno pitanje tko sam ja, na koje se najčešće meditira zapravo na ovaj ili onaj način. To je cijeli cilj tog famoznog prosvjetljenja je da shvatiš koja je tvoja izvorna priroda. Znači, tko sam ja? To je pitanje koje je važnije od života i smrti. Odnosno, to je u rangu života i smrti i na neki način jest. Jer dok se ne realiziraš, dok ne shvatiš tko ti je, što ti jesi, prijanjaš, odbijaš, imaš nekvalitetan život, imaš obilje patnje, gledaš svijet drugačijim očima, ne nužno najprosvjetljenije, ne nužno kroz bezuvjetnu ljubav, nego tako, kako te nose. Emocije, misli, okolina. Tako da, taj bodhidharmina slika koju ćete često pronaći u raznim spisima i ilustracijama,
je obično ako jednog fanatika, jednog potpunog luđaka, da te na neki način podsjeti da i taj dio tvoje prakse je itekako važan. Nije samo sjediti onda kad ti se da, kad ti je onako lijepo i ugodno, nego ponekad treba i savladati otpore unutar sebe, vidjeti zašto te tu ego koči, u čemu je tu problem i jednostavno se izboriti s time. Inače, Bodhidharma je po legendi opet prenio budizam u Kinu, gdje je tamo nastao Chan, koji onda kasnije kad je prešao u Japan je dobio novo ime Zen, ali sve je to jedno te isto. Znači, Chan i Zen su vrlo, vrlo, vrlo slični. Također, on je prvi patrijarh Zena, odnosno Chana u Kini. 28. patrijarh po direktnom nasljedstvu od Bude, znači Bude ima učenika, pa je učenik ima učenika, učenika, učenika. 28. u tom direktnom nizu je Bodhidharma. I sad možemo se posvetiti tom njegovom dijelu koje je po mnogo čemu specifično. Dakle, nismo ga slučajno izabrali za manifestiranje obilja, zato što iz spiritualne perspektive, znači krenuo je iz čiste spiritualne perspektive, iz čiste meditacije, iz čistog traženja izvora svoje vlastite svijesti, odnosno stvarne prirode. Međutim, ovo dijelo nam nudi neku vrstu, ajmo reći, mosta između spiritualnog i materijalnog. I to je jedna zanimljiva, ajmo reći, pogrešna pretpostavka koju ljudi imaju o, pa recimo i o budizmu u širem smislu, ali općenito svim tim istočnim tradicijama, i daoizam, i hinduizam, na isti način se može odnijeti ova zabilježba, izgleda vam kao da je to bijeg od ovog svijeta. Vi odete na vrh planine, u pećinu, samostan, šta god, zatvorite se, spustite rolete, buljite u zid, meditirate 20 godina da biste dostigli nekakvu spiritualnu kvalitetu, odnosno neko prosvjetljenje. Ništa nije dalje od istine. Ajmo reći, naglasak na spiritualnom služi samo da te izbalansira. Zato što kad si došao traži svoj spiritualni put, došao si sa idejom da od nečeg si pokušao pobjeći. Većina ljudi kroz meditaciju ili barem kroz tu snažnu želju prema spiritualnom zapravo izražava neki svoj oblik, pa dajmo staviti u navodnike, gađenja. Nisu zadovoljni sa ovim. Svijet bi trebao biti bolji. Oni osjećaju puno patnje. I onda potraže spas tamo. I onda vas gurnu u taj potpuno drugu krajnost, čistu spiritualnu, da bi vas izbalansirali. I primijetit ćete kako često u ovim zen pričicama, koje možete pročitati popularnim i čak i na raznim portalima, ćete primijetiti kako se ta dva koncepta vrlo često namjerno isprepliču. Pitate pitanje koje je vezano iz materijalnog, a dobijete odgovor iz metafizike. Pitate metafiziku, dobijete materijalni odgovor. Evo na primjer. Ajmo početi iz ovog materijalno-spiritualnog svijeta. Kaže priča, učenik i učitelj sjede u polju i nešto, ne znam, kopaju, neku svoju salatu uzgajaju. I kaže učenik učitelju, ćete mi molim dodati nož. I ovaj mu dodaje nož sa onom oštricom prema njemu. Kaže mu učenik, ma, s druge strane. Kaže mu učitelj, a šta ćeš zapraviti s drugom stranom? Smisao noža je u oštrici. Dakle, pitaš ništa, daj mi nož. Ono. I odjedan put se zatekneš u metafizičkoj raspravi. Ili, na primjer, dva učenika raspravljaju oko toga da li vjetar viori zastavu ili zastava se viori na vjetru. I sad tako oni se zabavljaju s tom idejom. I onda dođu kod učitelja i postavim mu to pitanje, a on kaže ni jedno ni drugo, viori se samo vaš um. I opet, krenuo si iz nekakvog trivialnog problema, te završiš u metafiziku. Radi i obrnuto. Dođete recimo, postoji isto tako legendarna poznata priča o nekakvom profesoru filozofije koji je došao kod Zen majstora da mu malo objasnite koncepte filozofske. Sad ga pita, hoćete čaj? Ovo kaže, naravno. I sad dok naš zen majstor priprema čaj, ovaj krene pričat. I kaže, ma Jante, mene to jako zanima što vi tu znate pričate, pa ja sam sad tu pročitao knjigu, pa ja sam to usporedio sa ovim, sa onim, sa materijalizmom, sa egzistencijalizmom, pa me zanima kako biste vi to. Pa je samo šuti i krene mu ljevat čaj. I sad penje se ta razina vode u šalici čaja i u jednom trenutku se samo počne preljevat. I naravno bome pohlačamo. I kaže, šta radite?
Kaže, baš kao i ova šalica, tvoj um je prepun različitih koncepata. Da bi shvatio zen, moraš ga prvo isprazniti. Kreneš sa filozofskom raspravom i na kraju završiš na šalici čaja. I tako stalno. I mogo bi sad još izvući 20 primjera. Stalno se integriraju te dvije stvari. Ili, na primjer, evo jedna dobra. Kaže, učitelju, koja je razlika između našeg današnjeg budizma koje mi proučavamo i izvornog budinog učenja? Kaže učitelj, kad je vani hladno, patke polete više, a ribe zaplivaju dublje. I to sasvim ima smisla, dakle svakom njegov put. Ako si ptica, pomoće ti da kad ti je hladno, poletiš malo više. Valjda. Ako si riba, pomoće ti. Ne može očekivati od ptice. Drugim riječima, šta te briga? Je li ovo što mi tu učimo za tebe radi? Radi, odlično. Prema tome, šta ima veze šta je bilo pred 750 godina za u nekom drugom vremenu za neke druge ljude? Potpuno je nebitno. Jel ovo radi, radi, nemoj više ništa misliti. Ta ideja da zapravo su spiritualno i materijalno integrirani se stalno, stalno provlači. I Bodhidharma je dao jednu divnu projekciju, ajmo to tako nazvati, šta nam je činiti ako želimo dosegnuti prosvjetljenje kroz svakodnevni život. Vrlo interesantno. Vidjet ćemo na kraju kad prođemo to, da je to zapravo ona formula naša manifestiranja obilja, samo malo drugačije presložena. Pa sad evo, da ne duljim. Ne, možemo. Evo samo sam se jedne sjetio, pa ćemo da rastete. Ovo je jedna od mojih omiljenih. Ista ta spiritualno, materijalna, kaže, dođe učenik učitelju i kaže, učitelju, šta ćemo sad? Šta je sljedeći korak prema mom prosvjetljenju? Kaže mu učitelj, jesi meditirao jutros? Jesam. Jesi doručkovao? Jesam. Operi zdjelicu. To je sljedeći korak u tvom prosvjetljenju. Nije prosvjetljenje negdje tamo, prosvjetljenje sad je ovdje. I jednako tako, peri svoju zdjelicu je prosvjetljujuće iskustvo i put prema tvom shvaćanju tvoje izvorne prirode i realnosti kao takve, baš kao i dugotrajna meditacija. No, dakle, se vratimo mi našem dragom Bodhidharmi. Tekst se zove, dakle, dva ulaza i četiri praksa i kratak je. Zbilja je kratak, stane na jedan ekran fontom 16 sa dvostrukim proredom. I zapravo se sastoji od pet paragrafa. Da ćemo mi ići jedan po jedan. Kaže ćete uskoro vidjeti, on nudi dva puta prema prosvjetljenju. Jedan je svima dobro poznat i na njega troši vrlo malo prostora. A drugi je ovo što ćemo mi danas analizirati. Dakle, Bodhidharma kaže, mnoge staze vode k putu, ali u osnovi postoje samo dvije, načelo i praksa. Kad se kaže vode ka putu, misle se na putu prosvjetljenja, na putu spoznaje, znači u ovom spiritualnom smislu. Ali zapravo postoje samo dvije, načelo i praksa. Ući kroz načelo znači uvidjeti srž kroz poduku i vjerovati da sve što je živuće dijeli jednu istinsku narav. To nije očigledno zbog toga što je istinska narav zastrta osjetilima i obmanom. Oni koji se od obmane okreću stvarnosti, koji meditiraju na zidove, na odsustvo sebe i drugih, na jednost smrtnika i mudraca i koji ne pokreću čak ni sveti spisi, u potpunom su i neizrecivom skladu sa načelom. Bez kretanja i bez napora kažemo da ulaze kroz načelo. Ovo nećemo previše analizirati, to ćemo jedan drugi put možda malo detaljnije, ali velikim dijelom ovo je objašnjeno kroz onaj tečaj meditacije koji imate na YouTube-u. Ukratko on kaže kroz meditaciju, odnosno doslovno kaže meditirati na zidove, na odsustvo sebe i drugih. To je tipičan spiritualni put. Znači, sjedneš u meditaciju, utišaš svoje misli, pronađeš svoju istinsku prirodu, kapljicu čiste svijesti i shvatiš da je ona promatrač svih pojava. I da je ona u stanju promatrati tvoje misli, promatrati tvoje emocije, promatrati tvoja stanja i samim time ono što istinski zoveš ja, ono što ti doista jesi, nije ni misli, ni emocije, nego onaj promatrač, odnosno čista svijest. I to sad bi mogli nadugo i na široko, ali pustit ćemo to za neku drugu priliku. Ovo je klasičan pristup, ono što biste očekivali od zen majstora. Šta moraš raditi? Moraš meditirati na zid, na odsustvo sebe, odnosno shvatiti da ti nisi svoj ego, shvatiti da je ego iluzoran, i da je jednako tako kod svih ostalih i time ćeš stvoriti
neizrecivo sklado s načelom i bez napora se krećeš kroz načelo, sve super. Ovaj drugi dio je zapravo puno zanimljiviji. Sam Bodhidharma, dakle, ludi zen majstor, divljeg pogleda, koji nas podsjeća na to da se ponekad treba žrtvati za svoju praksu, kaže ovako. Ući kroz praksu odnosi se na 4 sveobuhvatne prakse. Podnošenje nepravde, prilagođavanje uvjetima, netraženje ničega i prakticiranje dharme. To su ta 4 načela. Prvo, ićemo jedno po jedno pa ćemo nakon svakog stati. Prvo je podnošenje nepravde. Kada oni koji tragaju za putem susretnu nesreću, neka u sebi pomisle. U nebrojenim sam se proteklim dobima okrenuo od srži ka nevažnom i lutao raznim oblicima postojanja, često ljutit bez razloga i kriv za bezbrojne prijestupe. Sada me, premda ne činim ništa loše, kažnjava moja prošlost. Ni bogovi ni ljudi ne mogu predvidjeti kada će zlo dijelu dati svoj plod. Prihvaćam ga otvorena srca i bez pritužbi na nepravdu. Sutre kažu, kada susretneš nesreću, ne uznemiravaj se jer ima smisla. Takvim si razumijevanjem usklađen s načelom i podnošenjem nepravde ulaziš na put. Ok. Dakle, kaže naš mudri Bodhidharma, je prvo načelo kojeg se treba držati, podnošenje nepravde. Odnosno, možete to tako nazvati kao, recimo, prihvaćanje negativnih okolnosti. Kad vam se nešto loše dogodi u životu, nešto što niste očekivali, nešto što niste htjeli, prihvatiš to kao vraćanje svog karmičkog duga. Ili drugim riječima, ne nerviraš se oko toga. Zamislite to ovako. Zamislite da ste u nekom trenutku se nađete u nekakvoj financijskoj stisci i zamolite prijatelje da vam posudi 1000 eura. I on vam posudi i vi ispunite te svoje obaveze. Jel te? Sad ta vas ideja malo oždere, kao dugujete prijatelju 1000 eura. I za 2, 3, 4, 6 mjeseci, šta već, uspijete ih prikupiti i idete mu ih vratiti. Jel se osjećate dobro? Osjećaš se dobro zato što vraćaš dug onome ko ti je pomogao. Znači, to što ti se dogodilo loše u životu, imao si neugodnu okolnost, nešto se nije posložilo kako si htio. To je zbog toga, dakle, ovo je sugestija da tu stvar tako gledaš. To je zbog toga što si u prošlosti, ovdje ne kaže kad, nije ni bitno, si napravio nešto loše. I to je pokrenulo karmički kotač, odnosno izazvalo posljedicu, pa je ta bila uzrok za sljedeću, pa uzrok za sljedeću, pa uzrok za sljedeću, koji se na kraju vratio i ugrizo te. Znate, trebaš biti sretan. Zato što ti je pružena prilika da vratiš svoj karmički dug. Napravio si nešto, uopće nije bitno, u ovom životu, u prošlom životu, u nebrojnim prošlim životima, potpuno je sve jedno. Napravio si nešto loše. I sad se to, došlo je to na naplatu. I budeš time zadovoljan. Zato što si dobio priliku da vratiš svoj dug. Ako ste bili na 11 elemenata strasti, koji smo tu pred 2 tjedna, možda ćete se sjetiti da zadnja dva pravila, znači to vam ide ono, formula za manifestiranje 1, 2 i 3, onda ima 6 stvari koje se tim paketom aktiviraju, onda na kraju kaže, sve što treba je kad ti se dogodi neka okolnost koja te ne veseli baš previše, neka neugodna, neželjena, možeš je definirati na pozitivan način i izvući pozitivno iskustvo i odziv, ili možeš definirati na negativan način i izvući negativno iskustvo i odziv. E, upravo to je sugerirao Bodhidharma pred 1500 godina na način da kaže, kad ti se dogodi nešto loše, to je odlična stvar. Zato što ti se pruža prilika da vratiš svoj karmički dug. Evo njegovim riječima, kaže, jednostavno kad se susretneš nesreću ili nepravdu, pomisli na ovako, u nebrojenim sam se prošlim dobima okrenuo od sržika nevažnom, znači napravio sam pogrešku, lutao raznim oblicima postojanja, ljutit bez razloga i kriv za bezbrojne prijestupe. Bio sam ljut bez razloga i zbog toga sam kriv za nebrojene prijestupe i zbog toga sada me, premda ne činim ništa loše, kažnjava moja prošlost.
nemoj se bićevati oko toga, šta sam ja kriv, pa di baš mene uvijek, pa ubiću se. To je tvoj karmički dug. I nije uopće važno jer vjeruješ u karmu ili ne. Dovoljno je da sam sebi daš razlog da tu nedaću prihvatiš u pozitivnom kontekstu, jer onda se seliš u pozitivnu vibraciju i ponovno se otvaraš pozitivnim sinhronicitetima. I ako kreneš u negativnom smjeru, onda ćeš uskoro shvatiti zašto se u narodu kaže da nesreća nikad ne dolazi sama. Jedno vuče drugo, vuče treće, pa si živčan, pa onda loše reagiraš, pa onda zbog toga prođeš kroz žuto, pa onda se skoro sudariš i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Kad si u lošoj vibraciji, privlačiš na sebe loše okolnosti. Kad si u dobroj vibraciji, prihvatiš dobro. Znači, ideš spontano dobro. I sve što treba, dakle, kad se nađeš u nekoj lošoj situaciji, neželjenoj, reci sam sebi, kako uzbudljivo, baš dobro, danas mogu vratiti svoj karmički dug. Samim time ću ga se i riješiti. Znači, ako ga sad odradim profesionalno, jel te, ako ne nasjednem, onda se taj moj karmički dug više neće vraćati. A ako sad padnem na foru i opet reagiram ljutit bez razloga i kriv za bezbrojne prijestupe, onda će se to vratiti negdje u budućnosti. Prema tome, najbolje što možeš je podnijeti tu nepravdu. Nepravda je ovdje u vrlo širokom smislu. Dakle, sad me iako ne čini ništa loše, kažnjava moja prošlost, ni bogovi ni ljudi ne mogu predvidjeti kad će zlo djelo dati svoj plod. Svaki put kad napraviš neko zlo, siješ karmičko sjeme koje može sazriti za 2 dana, za 2 sata, za 2 minute ili za 22 života. A on kaže, ni bogovi ni ljudi to ne znaju kad će to zlo djelo dati svoj plod. Ja ga prihvaćam otvorena srca i bez pritužbi na nepravdu. I kaže, sutra kažu, kad susretneš nesreću, ne uznemiravaj se jer ima smisla. Takvim si razumijevanjem usklađen s načelom i podnošenjem nepravde ulaziš na put. To je vrlo jednostavno. Je vam to kristalno jasno? Jer vam se čini kao da biste to mogli u svom životu primijeniti. Kad se susretite sa nepravdom, pazite ovo, znači, nepravda je najgori oblik patnje, mislim, jedan od. Zato što nisi ti kriv za nepravdu. To je splet vanjskih okolnosti. Naravno da kad si ljut i iznerviran i počneš vrištati na ljude oko sebe, da onda možeš očekivati da će oni početi vrištati na tebe, ali to nije nepravda. Mislim, to je samo kakav sam ja tebi, takav si ti meni. Nepravda je kad se nađete potpuno van vlastite kontrole, van vlastite ideje, u okolnostima koje su stvorili neki drugi, koje se možda čak i toleriraju, možda čak i promiču i vi imate na to apsolutnih moralnih problema. Nema veze. Podneseš je. Jer to je kazna za tvoja prošla, odnosno, to je vraćanje duga. To nije kazna, to je vraćanje duga. Svaka sljedeća, dakle, od tih 4 prakse je sve teža i teža. Samim time, ova prva je dosta jednostavna, ali već sljedeća je teža. Zove se prilagođavanje uvjetima. Kaže, kao smrtnici ne vladamo sobom, nama vladaju uvjeti. Sva patnja i radost koju doživljavamo ovise o uvjetima. Ako nam se dogodi neka velika nagrada poput slave ili bogatstva, plod je sjemena kojeg smo zasadili u prošlosti. Kad se uvjeti promijene, nestaje. Zašto se oduševljavati njenim postojanjem? No dok uspjeh i propast ovise o uvjetima, um ne raste niti opada. Oni koji ostanu nedirnuti vjetrom radosti, tiho slijede put. Kaže, prilagođavanje uvjetima, ali prvenstveno pozitivnim. Kako to može biti teže? Dakle, prvi je bio podnošenje nepravde. A drugi je prilagođavanje uglavnom povoljnim uvjetima. Pa opet je. Dakle, kad se nađete u nekoj neugodnoj životnoj situaciji, imate poriv, ako ništa drugo iznutra, da je nekako riješite. Mislim, to je nešto što trči za vama i ne da vam mira. Morate to nekako sanirati. A šta ako je sve u redu? Toplovanje, siti ste, krov ne prokišnjava, van je sunce, sve odlično. I otvori se neka povoljna situacija. Hoćete li poduzeti akciju? Malo mi se ne da, malo sam se lijen dignut, ne znam, ovisi.
E pa trebao bi. Zato je ova teža. Kad ti se slože povoljni uvjeti, trebao bi nešto poduzeti po tom pitanju. Trebao bi se prilagoditi, trebao bi ih iskoristiti. To je ono što mi nazivamo sinhronicitetima. Znači, kad imate dobru vibraciju, kad ste u dobroj atmosferi sami sa sobom, onda vam se otvaraju sretne i spretne podudarnosti, takozvani sinhroniciteti. I ono što većina ljudi napravi je prihvati taj sinhronicitet i onda ponekad po njemu poduzmu neku akciju, ponekad ne. Otvore ti se neka vrata, ti kažeš, pa baš je to zgodno, baš je lijepo i simpatično što me žele da im prihvatim taj poslić, ali ja mislim da će ovaj vikend rađe ostati doma spavati. E, ne bi trebao. Ne bi trebao. Trebao bi to prihvatiti. Ali jednako tako, moraš paziti i da te to ne lupi u glavu. Jer sva patnja, ali i radost koju doživljavamo, ovise o uvjetima. Ako nam se dogodi neka velika nagrada, poput slave ili bogatstva, to je plod sjemena koji smo zasladili u prošlosti i kad se uvjeti promjene, nestaje. Sve je promjenjivo. I dobre stvari, i loše stvari. Samim time, znate, kad dobiješ naglu nagradu, poput slave ili bogatstva, to zapravo nema puno veze s tobom. Nema veze sa uvjetima koji su trenutno povoljni. I nemoj se previše busati o prsa, jer te to vodi u ponos. Dakle, možete reći, kad ovo završimo, možete reći, ovo je bilo jedno divno predavanje, baš je to jedan bio divan predavač. Dakle, kako se to dogodilo predavanje? Za početak, tekst je napisao neko drugi, genijalan je. Dakle, ako vam ovo se predavanje svidi, 99% njegovog kredita ide budi dami. A kaže, ali ti si to lijepo ispričao. Odlično, kako se to dogodilo? Pa dobro, razvio si svoj talent, razvio si talent. Odakle je talent? To je uvjet, to je povoljan uvjet. Ja sam se rodio s tim talentom. I šta sad? Da se kod Tarzan lupam u prsi? Ne. Prepoznaj da imaš taj talent i onda ga koristi. Prilagodi se povoljnim uvjetima. S druge strane, ako ustanovim da nemam nikakvog talenta za slikanje, to samo je jedna nepravda koju ću ja prihvatiti zato što je to, eto, to je stvar uvjeta, okolnosti koje prolaze i dolaze. I lovit se za to, znači ono, ja imam taj talent, ja sam uspješan, ja sam pametan, ja sam ovo, ja sam ono, unaprijed se osuđuješ na patnju. Jer to ovisi o okolnostima, nema puno veze s tobom. Prema tome, prilagođavaš se povoljnim okolnostima, ali oni će se jednom trenutku promijeniti. Iz ovog ili onog razloga. Zašto bi patio? Ako kažeš, ja imam sad taj strašan talent, sad ja to nešto moram iskoristiti, oj, to ja sam velika faca, sam si sebi podesio zamku da jedan dan u nju nagaziš, jer prvi dan, kad ti se nešto ne poklopi kako si htio, tvoja samovažnost će postati samo sažaljenjem. Znate, uvijek isto, upadneš u sram i krivnju, zašto? Kad sam ja takva faca, kako sam to mogao dozvoliti, kako mi je to promaklo, trebao sam znat bolje, ja sam valjda pametniji od toga, kako sam glup, kako sam sebe mrcvariš. Kad ti dođe nešto loše, prihvatiš to sa zahvalnošću, jer je to tvoj karmički dug. Kad se dogodi nešto dobro, kad su okolnosti povoljne, iskoristiš ih, ali bez prijanjanja. Jer čim kažeš, okolnosti su dobre, sad ćemo mi izgraditi ovo i ovo i ovo i ovo i ovo i onda će to stajati tu sljedeće 2000 godina. Gle, možda neće. Možda će do zemljotres. Sve još jedna okolnost. Čim si se počeo vezivati za tu ideju, za zgradu, za ljude, za koncepte, za sreću, za ljubav, šta god, samo počinješ prijanjati. I pitanje je trenutka kad ćete to lupiti po glavi. Drugim riječima, prihvaćaš pozitivne, baš kao i negativne, na način da im pridjeliš pozitivan predznak, pri čemu, u negativnoj situaciji pridjeliš pozitivan predznak i sretan si što možeš vratiti taj karmički dug, a u pozitivnim situacijama
prepoznaš da si smrtnik koji ne vladaš sobom, jer s tobom vladaju uvjeti. Sva patnja i radost koju proživljavaš ovise o uvjetima. Ako ti se dogodi velika nagrada, poput slave i bogatstva, super, to je plod nekog pozitivnog sjemena. Nešto si dobro napravio pred 62 života ili pred 20 dana. Ali opet, uvjeti će se promijeniti, to će nestati. I zašto se oduševljavati postojanjem slave ili bogatstva? Ali dok uspjeh i propast ovise uvjetima, um niti raste niti pada, oni koji ostanu nedirnuti vjetrom radosti tiho slijede put. Ovo može zvučati mrvicu, ajmo reći, depresivno, na način da, ono, zašto se ja ne bi radovao? Ma nemoj, dogodi mi se nešto loše, ja se ne smijem radovati. A raduj se, dapače, iskoristi, prilagodi se, pomozi, otvori veća jedra, uhvati taj vjetar povoljni, ali nemoj zato prijanjati. Taj koncept je možda malo čudan, pa ćemo ga ilustrirati na sljedeći način. Dakle, zamislite da se nalazite na godišnjem odmoru. I imate godišnji odmor od nedjelje do nedjelje, znači nekih 8 dana. I sve je odlično. Vrijeme je dobro, sunce je dobro, ljudi su dobri, sve je izvrsno. Sve se baš poklopilo, fantastično je. Ako se u srijedu počnete brinuti zato što ste već na pola, patite, neovisno o tome što se i dalje, i danas, i sutra, i preksutra, i u subotu, i u nedjelju nalazite u najbolje mogućoj situaciji. Ako ste na najboljem mogućem tulumu, ako ste i sve super, ima hrane, ima pića, pjeva se, pleše se i sve, ljudi su izvrsni, sve je okej, okay, najbolji način da ga upropastite je da se negdje oko 10-11 na večer, možda ponoć, počnete nervirati oko toga što će to uskoro završiti. Ili se počnete ljutiti oko toga što bi ovakvih tuluma trebalo biti više i trebali biti češće i zašto se to ne događa i da je jedna velika nepravda i tako dalje. Uživaj. Znači, jesi na dobrom tulumu ili jesi na odličnom godišnjem odmoru, uživaj. Sad i ovdje. To je proizvod povoljnih okolnosti. Svašta se povoljno izdogađalo. Dok se nije sklopilo to da si ti na svom predivnom godišnjem odmoru, uključujući i vrijeme, ono kao vremenske prilike. To je pak komplicirano predvidjeti šta će li za 6 mjeseci biti sunce ili kiša. I opet, ti si na svom godišnjem. Imaš slobodno i niko te ne gnjavi i sve je u redu i sija sunce i more, toplo uživaj. Ali prihvati da će to jedan trenutku završiti. Možda već sutra će pas kiša. A možda će se jednostavno u ponedjeljak treba vratiti na posao. I to znači prijanjati i odbijati. To ne znači ne uživaj u tome. Samo prihvati da je to stvar uvjeta. I opet, kad dođu negativni, odlično, možeš vratiti dug. Kad dođu pozitivni, još bolje, prilagodit ćeš im se. Ali, kako ovdje kaže Bodhidharma, trebao bi se prilagoditi. Nije opcionalno. Jer to te onda, to te, kako bi mi to iz manifestirajuće perspektive fizike zapravo rekli, to te održava u dobroj vibraciji. Nije dovoljno samo biti u dobroj vibraciji, bitno je iz nje postupat, i onda tek imaš pozitivan povratni odziv i hraniš sam sebe i samim time pomažiš još više i to te drži u tom putu. Treće. Ovaj je gadan. Neko četvrti, ali je gadan. Treće je netraženje ničeg. Netraženje ničeg. Kaže, ljudi svijeta su obmanuti. Uvijek čeznu za nečim, traže. Ali mudri se bude. Odabiru načelo umjesto navike. Učvršćuju svoj um na uzvišenom i puštaju da im se tijela mijenjaju sa godišnjim dobima. Sve pojave su prazne. Ne sadrže ništa vrijedno žuđenja. Nesreća se vječno izmjenjuje s blagostanjem. Prebivati u trima područjima znači prebivati u gorućoj kući. Imati tijelo znači patiti. Znade li itko sa tijelom za mir? Oni koji to razumiju i odvajaju se od svega što postoji i prestaju zamišljati ili tražiti bilo što. Sutra kažu, tražiti znači patiti. Ne tražiti ništa je blaženstvo. Kada ne tražiš ništa, na putu si. Ovo je uvijek najteži korak kad pričamo o manifestiranju. Dakle, sad ću ja samo kratko vam ponoviti formulu za manifestiranje željene realnosti. Dakle, u svakom trenutku, od svih ponuđenih opcija nad koje možeš poduzeti s nekom akcijom, odabereš onu koja ti predstavlja najveće veselje, radiš je najbolje što možeš dokle god možeš,
bez ikakvih očekivanja. I tu se svi zblese. Kako možeš raditi bez ikakvih očekivanja? To bi značilo da nemaš ni želju. A kako ćeš, kako onda znam što želim? Mislim, i tu nastane konfuzija. Nastane konfuzija zbog nerazumijevanja jedne jednostavne ideje, kako je to Bodhidharma prekrasno rekao. Kaže, sve pojave su prazne i ne sadrže ništa vrijedno žuđenja. Nesreća se vječno izmjenjuje s blagostanjem. Šta znači da su sve pojave prazne? Znači, puno stvari, ali u ovom kontekstu, da malo pojednostavnimo, znači da ništa nije samo po sebi ni pozitivno ni negativno. Ti sam određuješ predznak. Ti sam odlučuješ, vezano za svoje definicije uvjerenja, kako mi to volimo tamo kazati, na manifestiranju, jel te, kad krenemo iz ove druge, iz materijalne perspektive, ti si taj koji određuje da li se nešto što se dogodilo je za tebe dobro ili za tebe loše. I dokle god ostaješ u dobroj vibraciji, kako? Tako što se prilagođavaš pozitivnim okolnostima u skladu sa točkom 2, ili tako što prihvaćaš nepravdu i negativne okolnosti u skladu sa točkom 1, onda povoljne okolnosti dolaze same. Odnosno, onda se možeš početi praksu netraženja na način da si jednostavno znaš, van svake sumnje, da će život nešto već donijeti. Ne moraš ga ti usmjeravati. Bodhidharma ovdje ne priča ni o kvantnoj fizici, ni o formuli manifestiranja, ali intuitivno je shvatio da ona vibracija koju nosiš u sebi te vuče u onu paralelnu realnost koja već odražava sve okolnosti da te podrže u toj vibraciji. To je najveći mogući poklon koji nam je svemir ikad dao. Mi možemo izabrati kako se želimo osjećati i onda se sve vanjske okolnosti manifestiraju same. Kad vjeruješ u taj proces, van svake sumnje, kad jednostavno znaš da šta god da ti dolazi, je ili dobro ili loše, ja mislim, može biti jednostavnije. Ako je loše, onda ćeš prepoznat tu nepravdu, tu negativnu okolnost i zahvalit ćeš se šta si u prilici vratiti taj karmički dug. Ako je dobro, prilagodit ćeš se tome. Prema tome, zašto bi išta tražio? Zašto bi sam sebi postavljao ciljeve? Zašto bi gledao u daljinu i onda pokušavao zaključiti kako do tamo doći, kad zapravo je cijelo vrijeme fokus na putu, a ne na cilju? Fokusiraš se na put. Znam da će ovo trivialno zvučati, ali sretan život je život koji je sastavljen od puno sretnih trenutaka. Ako u svakom trenutku biraš ono što ti je taj čas najveselije, uvijek si na pravoj vibraciji. I može se desiti da dođe neka nepravda, neka negativna okolnost. Zahvalit ćeš se na šansi da vratiš karmički dug. Također, ono što ljudi obično zbunjuje, dobro, ali nije baš tako. Ponekad treba i oprat suđe. Okay. Znači, to nije nešto što bih ja najradije radio. Postoje trenuci kad bih ja izabrao radije nešto drugo od onoga što mi od svih ponuđenih opcija izgleda najveselije. To samo znači zapravo da niste pažljivo razmotrili sve opcije. Znači, recimo da imate tri mogućnosti. Možete oprat suđe, možete sjest pred televizor i možete pojest sladoled na terasi, na primjer. Definitivno, kad gledaš ovako odvojeno, oprat suđe nije broj jedan. Ali pogledajte u paketu. Znači, broj jedan je oprat suđe i sredit kuhinju. Broj dva je gledat televiziju znajući da suđe nije oprano. Broj 3 je jest sladoled znajući da suđe nije oprano. I kad to tako staviš, da li ti je uzbudljivije oprat suđe i toga se riješiti ili sjest na terasu i pojest sladoled? Opet, ako želiš uživati u zalasku sunca, koji je upravo sad i neće ga biti za 20 minuta, onda idi na terasu bez obzira što je suđe neoprano pa ćeš ga oprati za 20 minuta. To je trenutno najuzbudljivija moguća stvar.
Ali i također ako tog suđa ima dovoljno malo da te nije briga, onda kažeš ma sutra ću i onda je možda gledanje televizije neuzbudljiva stvar ili opet bivanje na terasi. Ali ako te ždere ovdje, tvoje srce ti kaže, dakle imam opciju, je sladoled, ali suđe. Imam opciju gledati televiziju, ali suđe. I onda riješi suđe. Bez ikakvog, to postaje izbor. Znači, u tom trenutku to postaje, to više nije užasna gnjavaža koju najrađe ne bi, ali nemam nikakvog izbora. To nemam nikakvog izbora je ono što te zapravo frustrira. Imaš osjećaj da si stjeran u kut i da ti je nešto nametnuto. Kad shvatiš da je to tvoj izbor, onda više nije tako strašno. I možeš, ako već hoćeš, možeš reći da je to neka vrst nepravde. To suđe se stalno gomila što nije u redu. I onda u skladu sa točkom 1 kažeš, to je moj karmički dug koji se nagomilao od jutrošnjeg doručka, od cilašnje večere se taj dug gomila i sad ću ga ja jednostavno vratiti. Drugim riječima, nema, kad slijediš svoja mala veselja, kad slijediš svoju znatiželju, kad slijediš svoj put, kad u svakom trenutku odabireš ono što ti je taj čas najveselije, uzevši u obzir sve parametre, stalno si na putu. Ništa konkretno ne tražiš, ne postavljaš si ciljeve. Jer naravno da će te tvoja mala veselja i znatiželja prirodno voditi u onom smjeru u kojem sjede tvoji talenti. Neće ti nikad past na pamet baviti se nečim zašto si potpuno netalentiran. A ako ti padne na pamet, radi jako kratko. Sigurno ti tu ne... I sigurno to nekom treba. Koliko god to suludo zvučalo, zato što je taj sustav, znate, svemir je holistički. Znači, to je jedna cjelina i čim se negdje stvara, ajmo reći, želja za izbacivanjem talenta, s druge strane postoji potreba za tim. Ponekad, to također ljude zbunjuje, vam padne na pamet i dobijete inspiraciju i dobijete znatiželju i neko malo veselje da napravite nešto što vam ni na koji način ne može biti karijera. Nema baš nekog logičnog puta da ti to postane nešto čime ćeš se u životu baviti. Nema veze. To služi tome da te ubaci u vibraciju veselja, da bi onda bio na frekvenciji koja rezonira sa kreativnošću koja će ti dati ideju za dalje. Nemaš zašto tražiti. Ovo je, ne znam, sad se malo zadržavam i čak sam se malo imako od bodhidharminog teksta, jer ovo je ključni problem s kojim ljudi dolaze. Ja ne znam koja je moja strast, ja ne znam kako će to ispast. Ja imam ideju, ja imam strast, ali od toga se ne može živjeti itd. itd. Ne moraš znati, stvarno ne moraš znati. Čak što više, bolje kad ne znaš. Jer kad ne znaš, onda si stalno na putu. I stvari ti se počnu slagati same. Nemojte mi vjerovati, samo to napravite poštujući svoja uvjerenja. Drugim riječima, ako imate neko svoje malo veselje, i ne pada vam na pamet kako bi se od toga moglo živjeti i imate osjećaj da je to samo vaša fantazija i vi biste tako rado živjeli od tog hobija, ali to je ipak samo hobi. A među vremenu radite nešto drugo, jel te što možda vas baš ne ispunjava previše, rado biste tome dali šup kartu, ali držite se toga jer imate osjećaj da se od toga ne može živjeti. Poštujte to uvjerenje. Znači, prihvatiš to uvjerenje i kažeš sam sebi, ja bi rado radio ovo umjesto ovog, ali imam uvjerenje da se od toga ne može živjeti. Sve u što vjeruješ postane istina. Prema tome, a dokle god se držiš tog uvjerenja, ona će se manifestirati. I onda sam učiš pregovore sam sa sobom, odnosno sa svojim egom, koji jako želi da ti preživiš i to jedino čemu on služi. I onda mu lijepo kažeš ovako, dragi moj ego, znači ti misliš da ako se ja ulovim željenog, a bacim neželjeno, da će ispast katastrofa. Kaže ego, da. Dobro. Da li bi ti smetalo da se ja time bavim 2 sata tjedno? Da li bi ti smetalo da se ja time bavim 30 minuta dnevno? I onda bi uglavnom ego onda kaže, aj dobro, nedjelju ti damo 4 do 6, tu radiš šta hoćeš, ali ovo ostalo, nemoj mi dirat posao. I onda samo to počneš. To ti uvuče ljude, to ti uveće kreativnost. To može biti odskočna daska za nešto skroz 6. To je savršeno moguće. Ne moraš ništa tražiti. Pustiš da te srce odvede u pravom smjeru. Poštujući sva svoja ograničenja.
ili kako to Elta kaže ovako, sve pojave su prazne. Nijedna pojava sama po sebi nije ni dobra ni loša. Jesu obraci dobri ili loši? Ono, ovisi. Kao kad. Je li kiša dobra ili loša? Ono, kao kad. Je li more dobro ili loše? A ono, kad se želiš kupati, to je dobro, a kad moraš čekati trajekt, to onda baš i nije. Mislim, ne znam. Nijedna stvar nije sama po sebi dobra ili loša. Ti joj pridjeljuješ predznak. Drugim riječima, sve pojave su prazne, ne sadrže ništa vrijedno žuđenje. Nesreća se vječno izmjenjuje s blagostanjem. Jel ti dobro? Uživaj. Sve je okej. Okay. Jel ti loše? Nema veze. Vraćaš svoj karmički dug. I dalje opet je dobro. Sve što se događa, događa se u tvojom najboljem interesu. Prebivati u trima područjima, da ne širimo temu, znači prebivati u gorućoj kući. Imati tijelo znači patiti. Oni koji to razumiju, odvajaju se od svega što postoji i prestaju zamišljati ili tražiti bilo što. Ne tražiti ništa je blaženstvo, a tražiti znači patiti. Kad ne tražiš ništa, na putu si. Bez očekivanja. Dijeliš svoje talente zato jer su tu. Bez ikakvog posebnog razloga. Ali to nije dobar poslovni model. Nema veze, poslovni model će se manifestirati. Bit ćeš podržan. Kad god je tvoje veselje, bit ćeš podržan na ponekad neočekivane načine. Ne inzistiraj na svojoj verziji priče. I kažem, mi na ovim našim ostalim predavanjima, gdje uglavnom krećemo iz ove ili strane psihologije ili fizike, to sad nadugo i naširoko dokazujemo, Bodhidharma je to intuitivno zaključio. On je jednostavno zaključio da nema ništa vrijedno žudnje, zato što život sam po sebi je takav. Mislim, život je sam po sebi vrijedan. Beskonačno. I postavljati sam sebi ciljeve samo znači unapred sam sebe instalirati si zamku da jedan dan se ljutiš zato što to nisi napravio, zato što to nisi uspio. Dokle god pustiš da život cirkulira kroz tebe, ne tražiš ništa, nego samo se prilagođavaš povoljnim okolnostima. Pazi, ovo ne tražiš ništa, ne znači ljen si i ne radiš ništa. Ne. Samo znači da ne iščekuješ. Ako se otvorila povoljna okolnost, kakva god da jest, iskoristi je. Jer ako si prije toga zaključio, ali ja želim da moja karijera izgleda ovako, ja se želim baviti točno time, baš na takav način i želim da to bude u ovoj zgradi, kad ti se otvori povoljna okolnost, a ona ne upada u tvoju šablonu koju si ti unapred zacrtao, propustit ćeš je. Nećeš je ni primijetiti. Nemoj ništa tražiti. Jer, kako kaže veliki Lao Tse, želiš spoznati istinu, ne smiješ biti ni za ni protiv. Ako si za ili protiv, unapred si pristran. Unapred pokušavaš dokazati svoj stav u koji si ušao. Ako želiš shvatiti istinu, nemoj biti ni za ni protiv. Drugim riječima, nemoj si postavljati ciljeve, nemoj si postavljati markere, jer ti ne trebaju. Ponekad ćeš ti postaviti sebi cilj i dogodit će se upravo to. I bravo, hura. Ali uglavnom neće, nego će biti drugačije. A ti ćeš u međuvremenu propustiti sve dobre pogodnosti koje će ti se život servirati, jer ćeš sam sebi instalirati limiter. Ja želim ići tamo. Točno tamo i još malo gore i želim da cesta prođe ovuda. Nema zatim potrebe. Bit ćeš točno tamo gdje treba, upravo tamo kako treba, najkraćim mogućim putem ako ne pokušavaš predvidjeti okolnosti koje će te do tamo odvesti. To sve je praksa netraženja. I teško je, pogotovo ako nemate meditacijsku praksu, barem malu. 5 minuta dnevno. 5 minuta dnevno ti treba da s vremenom napraviš odmak od svojih vlastitih misli i emocija, tako da tvoje vlastite misli i emocije budu nešto što imaš, a ne nešto što jesi. Jer dokle god su tvoje misli nešto što ti misliš da jesi, oni s tobom upravljaju. I dokle god su neosviještene, a ponekad te bacio ovamo, ponekad te bacio onamo, a ponekad je to neko iskustvo koje si nagomilao pred 20 godina u osnovnoj školi ili tako nešto,
koje ti uopće više ne služi. Samo pustiš. Pustiš da se stvari dogode same. I one će biti ili pozitivne ili negativne. Ako su negativne, hura, mogu vratiti karmički dug. Ako su pozitivne, odlično, mogu po tome nešto poduzeti. A ako si unapred odlučio šta će to točno biti, zaribao si se. Je vam to jasno? Je vam to logično? Je vam to u skladu ili u suprotnosti sa vašim životnim iskustvom? Super. I dolazi četvrti. Ovo ćemo se morati malo zadržati, tako da pravi je trenutak ako želite pauzu da je sad napravimo par minuta, ako ne, samo idemo dalje. Idemo dalje, odlično.